he started banging her just to get off the hook with internal affairs. Yeah. I ain't that way. Kind of hard. What did you say? Don't go to police. I'm glad I'm not a engineer. Građeno funkcioniranje svakog sam u sebi nerazumno djela koje je taj inženjer stvorio. Naravno, sudom na bazi jakog gnjavanja prema osobi koje ugodno je hranio na bazi asocijacije je konkretni slika reagira i na nju koji je Koplerovim pokusima dohvatio banane spojivši štapove i usporedi stranicu 120. Da se tu radi o naravnom sudu, a ne o razumskom abstraktnom suđenju iz primjene logičkih principa i mišljenja, vidi se iz toga što najmanje ne može riješiti problem spajanja štapova na drugih predmeta koje dohvati. Osim kako ti predmeti upadne u vidno polje s obješenim bananom, to banano rješava problem povezivanja predmeta za dohvaćene banane, samo kad ti predmeti upadne u isto vidno polje s bananom, shvatilo je samo